jutros pozdravim ispred DM-a i da vam zapravo zaželim svima sretan svjetski dan mira. Znači nismo danas slučajno ovdje zajedno, mislimo nekako da je to ipak najvažnija stvar za sve peace, brotheri. I upravo iz tog razloga i Mreža volontera Hrvatske zajedno s nama odlučila je da na današnji dan obilježimo kao centralni dan i proslavimo i obilježimo malo bolje ovu godinu koja je inače Međunarodna godina volontera. A o volonterima ne priča se u našem društvu jako puno, jednostavno Hrvatska nije dovoljno očito još uvijek sazrela za neko masovno volontiranje i želja nam je upravo iz tog razloga da i svojim primjerom potaknemo malo, da pokažemo kako je lijepo društveno biti odgovoran, kako je lijepo pomagati u različitim situacijama i iz tog razloga danas smo ovdje svi zajedno. Meni će biti prije svega jako žao kad ova godina prođe, zato što ova godina u kojoj slavimo i 15 godina DM-a dala nam je jako puno prilike da dodatno kroz to slavlje radimo na različitim aktivnostima. Naravno, radit ćemo sigurno sljedeće godine, samo vam je lakše kad kažete slavimo 15 godina, pa je to upravo iz tog razloga. Tako i ove godine, uz tih 15 godina DM-a, DM će kroz svoje djelatnike donirati 15.000 radnih sati. I to na način da svi oni djelatnici koji žele imat će priliku kroz Mrežu volontera Hrvatske uključiti se u različite aktivnosti i na način naravno da taj dan neće raditi u DM-u, bit će im plaćen, radit će i izabrat će neko drugo mjesto gdje će zapravo pomoć. Jer ono što nam se pokazalo, jako puno smo radili u različitim aktivnostima, puno smo donirali. I u raznim materijalnim sredstvima, novcima, kupovali potrebne aparate za bolnice i slične stvari. Međutim, ono najvrijednije je zapravo što možete u nekom trenutku donirati svoje vlastito vrijeme i svoj rad. Evo, iz tog razloga DM se odlučio da ove godine tih 15.000 sati pokloni zapravo društvenoj zajednici. Ne samo da tih 15.000 sati nešto napravimo, nego da potaknemo druge, ali da potaknemo i naše vlastite djelatnike da vide koliko je lijepo možda otići nekom starcu koji ne može to više sam napraviti u dućan, koliko je lijepo zabaviti dijete u nekom dječjem domu i da im to možda postane i dio buduće svakodnevnice. Evo, iz tog razloga jednostavno smo odlučili da ova godina bude ta vrsta rada. Definitivno da ovaj sastav danas oko mene isto tako nije slučajan. Budi promjena je parola pod kojom djeluje ove godine Savez udruga volontera. S druge strane, vjeruj, tu sam čovjek, je priča koja je povezala DM i Parni Valjak. Pa bi ja prije svega zamolila sad Jelu Prgić-Zinku, predstavnicu Hrvatske mreže volonterskih centara i ujedno izvršnu direktoricu Volonterskog centra Zagreb, da nam najprije nešto kaže malo više o samoj akciji Hrvatska volontira. Dobar dan. Pa evo, kampanja Hrvatska volontira je najveće događanje koje Hrvatska mreža volonterskih centara održava povodom Europske godine volontiranja i na današnji dan koji je ujedno i Međunarodni dan mira. Smatramo kako je jednako tako važno i obilježavati jedan ovakav dan koji u svijetu se u zadnjih godina jako obilježava i važan je svima nama, a posebno u zemljama gdje se ratuje i tu organizacija koja se zove Peace One Day nastoji na današnji dan i u tom puno uspijeva da na taj dan bude primirje i da se pomogne civilima u nabavci hrane, lijekova i sl. To je dosta važno i za Hrvatsku, s obzirom da su brojni volonteri uključeni u različite aktivnosti za promociju i zagovaranje mira, odnosno izgradnje mira u Hrvatskoj. Cilj kampanje je povećati prepoznatljivost i vrijednost volonterskog doprinosa u Hrvatskoj. To je ujedno jedan od glavnih ciljeva Vijeća Europe koji su proglasili ovu godinu Europskom godinom volontiranja. Na današnji dan se održava puno aktivnosti, više od 115. Uključen je veliki broj organizacija od domova za djecu, domova za starijih, različitih udruga koje rade na zaštiti okoliša. Uključilo se puno srednjih škola, osnovnih škola koji na današnji dan pomažu drugim učenicima kojima učenje ide slabije, pa onda ovi kojima ide bolje, recimo pomažu svojim kolegama
u tom. Radi se puno ekoloških akcija, prikupljanje plastičnih vrećica, prikupljanje papira. Doista jako puno organizacija se uključilo danas u proslavu, odnosno obilježavanje Europske godine volontiranja. Partneri u današnjoj kampanji su uz DM, Vladin ured za udruge i Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva, a u gradu Zagrebu je partner i sam grad Zagreb. Evo, mi danas, Volonterski centar Zagreb, imamo nekoliko akcija u kojima će biti uključeno oko 150 volontera. Uređujemo park mira, čistimo ambroziju, radimo u dječjem domu za odgoj djece i mladeži u Dugavama, u 2 staračka doma, Maksimir i Peščenica. I evo, ono što nas jako raduje je da se takve aktivnosti održavaju u cijeloj Hrvatskoj. Ono što bih htjela naglasiti je da vjerujemo da ova poruka volontirajmo, budimo promjena, da će doista doprijeti do velikog broja ljudi i da ćemo doprinijeti jačanju svijesti kako je volontiranje važno i kako volontiranje nije samo davanje, nego i primanje, jer na taj način, osim osjećaja korisnosti, isto tako imamo priliku i naučiti puno stvari, steći različite vještine i naprosto razviti sebe kao osobe. Evo, hvala puno. Ja se nadam da će vas i ovo motivirati. Inače, ja sam isto danas posebno ponosna što ispred DM-a mogu reći da ovo što nam je kolegica rekla i samo i u Zagrebu i u Hrvatskoj, da ovih dana, znači ova 3 dana, zaključno sa današnjim, je preko 300 ljudi iz DM-a volontiralo. I vjerujte da nije lako niti organizirati posao normalno da funkcionira, a zaista nije lako ni naći prave aktivnosti u kojima će se svako od nas pojedinačno naći. Ja samo inače moram reći da sam se ja prijavila u udrugu BaBe sad volontiranje. Tako da u svakom slučaju svaki ide tamo gdje mu najviše mislim da može pomoći. Sad ovako, s obzirom da je Vjeruj pjesma u kojoj između ostalog super dečki pjevaju Vrijeme je za promjene. Znači jednostavno željeli smo napraviti nešto što će ljude motivirati da u ovom trenutku naprave nešto i za sebe i za druge. I uz naš već poznati slogan Vjeruj, tu sam čovjek, dogodila se ta jedna lijepa sinergija između DM-a i Parka Valjka, koja će rezultirati ovim što vidite ovdje iza nas, to je ovih 6 datuma, za nas vrlo, vrlo važnih, u kojem ćemo jednostavno tu poruku pokušati prenijeti i dalje. U međuvremenu, znači 1. rujna, kroz različite smo zapravo kanale pokušali doprijeti do javnosti, tako da je sve skupa počelo na način da smo na našem fejsu prije svega dali mogućnost ljudima da skinu pjesmu, Vjeruj. S druge strane, dali smo mogućnost da sami budu malo i oni umjetnici, da stave na naš fejs bilo koju snimku sebe snime, bilo koju pjesmu Parnog Valjka i ovi sretnici koji su zaista bili dobri, danas će imati priliku ovdje sudjelovati u snimanju spota, drugog dijela spota, jedan dio smo već snimili u nedjelju. Tako da mislim da je to dobar način da kroz različite kanale dopremo do ovog što želimo, a sad kako ćemo se zabavljati tijekom 11. mjeseca, ja bih molila da mi pomognu malo uz Aki, a naravno i cijela ekipa koja će biti tu da odradimo što bolje ovu našu priču. Hvala lijepo. Ja bih zapravo krenuo s tim da je ovo zgodan moment da podsjetim. Svi znate koliko je bilo raznih humanitarnih akcija tokom ovih svih godina, da ne spominjem ratno razdoblje kad su glazbenici masovno svirali i na neki način volontirali svoj rad prikupljajući sredstva za obranu, za pomoć izbjeglicama, ranjenima, pa se to nastavilo svo ovo vrijeme kad god je neki akutni problem u društvu koji bi trebao zapravo biti državni problem, vrlo često se svodi na humanitarne koncerte gdje glazbenici jedini volontiraju, odnosno doniraju svoj rad, što se često zaboravlja. Pa evo zgodna prigoda da samo podsjetim na to da ta socijalna svijest ili humana svijest postoji u našem segmentu. Zato smo mi ovdje, mi smo zaista puno takvih akcija imali, od ovih malih tipa Brke, ja smo prikupljali neke papire stare, do toga da smo svirali vrlo često i donirali svoj rad ili prihod
u ime nečeg što je pozitivno i što ostavlja nekakav dobar trag. Slična je situacija i sada. S obzirom da o volontiranju i ovim akcijama je dosta rečeno, ja ću reći sad ovaj naš dio priče. Znači, Valjak je ajmo reći, u nove fazi snimili smo novi album i krećemo na turneju. Biće 6 koncerata u Hrvatskoj do kraja godine i na neki način smo htjeli se odužiti publici koja zapravo nas sve ove godine, silne godine prati i daje nam razlog da idemo dalje. Tako da smo došli do jedne ideje koja je, ja se nadam, po svim provjerama prvi put igde, ikada je neko napravio. Znači, svaka kupljena ulaznica dobija svoju šifru, ta šifra se upuca na kompjuter, na našoj stranici naravno, i dobije se besplatno novi album. To je pokušaj na neki način oduživanja, kako bi rekao, ne znam baš najbolju riječ, publici koja nas drži sve ove godine, a mislim da je i u ovoj priči zapravo bitno kod DM-a, koja je firma onako sa zaista humanim licem i koja i drži do kupca, a drži do i svojih zaposlenika. Mislim da je ovo neka naša gesta kako možemo koliko toliko se revanširati publici koja će i doći, koja je dolazila na naše koncerte. Znači, da još jedan put to probam sročiti jednostavnije. Svaka kupljena ulaznica je zapravo karta za naš novi album. Tu ima jedna šema koju ćete moći vidjeti. Legalna karta. Legalna karta, naravno. Mi nismo onaj dio estrade koji se u zadnje vrijeme spominje. U svakom slučaju, eto, to je naša priča, 6 velikih koncerata, datumi su, imali tu datum, tu su, znači sve informacije možete zabilježiti fotoaparatom. Naravno, bit će prigode da malo iskušati album u ovom neformalnom druženju, sva su iskustva da sad, ako kažem pitajte, vi nećete pitati, ali smo mi na raspolaganju, tu ćemo se malo muvati, pa onda, evo, na dispoziciji smo, pitajte što god želite. Hvala puno. Može pitati? Može. Cijeni čovjek dobije ulaznicu album? Kako? Kako će biti cijena ulaznice? Cijena će biti normalna koncertna cijena, znači nije ulaznica skuplja zato jer je poklon album. Album je zaista poklon. Cijene ulaznice, ja ne znam sad na pamet, ali su iste kao što su bile i na prošloj turneji i neuporedivo su manje od stranih izvođača. Znači, za 100 kuna praktički možete dobiti i ulaznicu i album, s tim da još DM je, s obzirom smo zaista veliki partner u ovoj cijeloj priči, danas nije lako organizirati ovako nešto ni bendovima, a u konačnici ni sponzorima. Uvijek želimo dalje raditi sa našim kupcima, tako da svi oni koji imaju našu karticu za 100 bodova mogu dobiti kartu besplatno. Znači, oni će, samo će isprintati bon, otići na Eventim, uzeti bilo koju kartu koja košta, bez obzira na poziciju koliko god da košta, i opet je s tom kartom mogu najnormalnije skinuti, da bude album. Znači, to je ta priča gdje se podržavamo maksimalno i to konkretno u svim ovim gradovima koji su navedeni. Još? Aki, ti nešto da... Kako će novim datumima glavnu riječ? Mislim da je Gusi rekao sve i da osnovno pitanje oko albuma i sve možemo face to face. Jer znam da je tradicija da niko ovak nikad ne postavlja pitanje. A evo sad. Dobro, svaka čast. Ima neko da još nije. Evo, u svakom slučaju sad još ćemo se malo družiti, stvarno se možete pitati sve što god želite, uzeti izjave. Nakon toga možete nam se pridružiti na snimanju spota, znači tu ćemo biti u dvorani zajedno sa fanovima. Svi koji žele, svi koji imaju vremena, bit će nam drago da stvarno budete tamo i da vidite kako to i taj dio izgleda. Evo, ja vam se svima zahvaljujem što ste bili tu i ja vas pozivam da naravno dođete na koncerte i pozivam vas da budete i vi dio volonterske zajednice Hrvatska volonter. Hvala.